U ulici obitelji Duiz beskućnici, siromašni i ostali marginalizirani građani pronalaze svoju sigurnu luku. Na toj se adresi nalazi kuća utočišta koja je promjenom radnog vremena postala dnevni centar za sve najugroženije građane. S jednog toplog obroka prešli za sada na dva, planiramo na tri. Ponuditi čovjeku kruh, ponuditi mu stol, blagovanje, obiteljsku atmosferu, znači evo učiniti prvi korak ulaganja u njegovo zdravlje. To je početak sustavnog rada na čovjekovoj rehabilitaciji i resocijalizaciji. Svaki korisnik ovdje dobiva individualni rehabilitacijski pristup. Uz tople obroke i podršku pomaže im se kod razgovora za posao, u pisanju životopisa i stručnom pomoći kod teških situacija. Oni su nam jako vrijedan partner i suradnik, čiji rad nastojimo podupirati, pratiti stručnim savjetom, financijskom pomoći. I jako nam je drago što su odlučile proširiti dijapazon rada, upravo iz razloga, to je ono što mi nastojimo kroz svoje socijalne prioritete nekako naglasiti, potaknuti. Tom prigodom najavljena je i nova humanitarna akcija Podijeli svoj kruh s beskućnicima. Kroz novčane donacije nastoji se pomoći onima kojima je naša pomoć najpotrebnija. Prigodan predbožićni događaj je početak ove akcije. Sada najavljujem u danima pred Badnjak, to je 21. prosinca. U 17 sati, početak u 17 sati, bit će donacijska večera i za nas će kuhati poznata naša šefica Srđana Jevtić. Akcija će trajati 90 dana, a prikupljena novčana sredstva biti će namijenjena za nabavku hrane i ostalih potrepština za kuću utočišta.